Seksipilna pjevačica i bivša članica grupe Ministarke, Edita Radinović, nakon singla Slobodno me rani, koji je zbacala u vrijeme pandemije koronavirusa, odlučila je ponovo počastiti svoje fanove novim hitom. Pjesma A cappella, koju potpisuje Aleksandar Tomić, broji oko 50.000 pregleda već sat vremena nakon objavljivanja. A kako će se pjesma svidjeti ostatku publike, ostaje nam da vidimo.